Pozdrav ekipo. Danas je priča ozbiljna i iznenađujuća. Tko bi mogao zamisliti da će se giganti Lige prvaka tresti nakon posljednjih izjava prave nogometne legende? Pa da, prijatelji moji, Drago Vabec, onaj monstrum koji je ostavio trag u Dinamu Zagreb i Brestu, izbacio je bombu koja diže sve na noge. A najgore je što on misli da će situacija postati još gora za najmoćnije klubove u Europi. Zainteresirani da saznate više? Onda ostanite ovdje jer ono što je rekao ostavit će vas bez teksta. Sjećate se onog ludog remija Dinama protiv Monaca? E pa Vabec, koji sve prati pomno, dao je oštru analizu tog rezultata i neočekivanih poraza velikih klubova poput Bayerna, Real Madrida i Atletico Madrida. I nije tu stao. Vabec vjeruje da to nisu posljednja iznenađenja. On je uvjeren da ćemo vidjeti još velikih klubova kako padaju u Ligi prvaka i da bogatiji klubovi itekako mogu biti iznenađeni od strane manje favoriziranih. Prijatelju moj, zamisli što nas još čeka. I tu nije kraj. Najnevjerojatnije je što je s ponosom govorio o onome što mali Brest, gdje je također legenda, radi u Ligi prvaka. Klub skromnih mogućnosti koji nije među favoritima, ali pokazuje zube na najvažnijem natjecanju na svijetu. Vabec je uvjeren da ta zebra još ima mnogo toga za reći. Hoće li Brest biti novi Leicester Europe? Ako je suditi prema onome što je rekao, možemo očekivati još iznenađenja. A ono što me najviše iznenadilo je kako je predvidio da će giganti Lige prvaka uskoro proći još teže. Bio je jasan. Najbogatiji možda imaju novac, ali to im ne garantira pobjede koje očekuju. Je li moguće da smo na pragu velikih posrtanja klubova poput Bayerna ili Reala? Slušajte, ako itko poznaje pozadinu europskog nogometa, to je Vabec. I on nas upozorava, pripremite se jer ova Liga prvaka bit će nezaboravna. Dakle, ekipo, ako želite znati sve što se događa iza kulisa ovih bombastičnih prognoza i ne želite propustiti nijedan detalj o tome što može zadesiti gigante svjetskog nogometa, pretplatite se na kanal i uključite zvonce. Jer stiže puno vrućih vijesti, a vi to sigurno ne želite propustiti, zar ne?